Danas ću probat se nadovezati sa nekakvim stvarima o kojim smo pričali isto zadnjih dva dana. Imaću nekakve tri glavne kategorije, bih rekao. Prvo, i malo ću se i promovirati ove naše, taj naš neki projekt i neke projekte koje imam. Prvo se radi baš o kulturi sjećanja, to je Azra već spomenula, From Not Framing the Nation, tamo otraga su nekakve pamflete koje smo trebali tiskati, pa eto, možete uzeti da vidite o čemu se to radi. To pratimo nekoliko komemoracija u Hrvatskoj, kroz 4 godine. Malo ću to možda isto spomenuti kasnije. Imamo zanimljivu isto bazu framnat.eu gdje se skupljamo sve te transkripte, novine, medijske članke i snimamo sve te komemoracije, pa se to može pratiti. Druga tema je identitet, zato što mislim da ova kultura sjećanja i historija i povijest baš se radi o konstrukciji identiteta i to je povezan sa jednim drugim projektom koji je završio prije par godina, ali prije mjesec i pol je zašla hrvatska verzija tog projekta. Strategies of Symbolic Nation Building in Southeast Europe. Imamo sad hrvatsko izdanje. Bilo je isto prije par tjedana nekoliko članaka u medijama i to isto pokazuje koliko sa brojkama se može lako manipulirati. Mi smo 4 godine pisali taj projekt i analizirali sve te podatke, onda to medije objave i onda odmah kreće neka potpuna deseta rasprava i u ovim komentarima ispod članka vidiš kako ljudi se međusobno svađaju ko je bio Jugoslaven ili ko nije. Ali malo ću prezentirati nekoliko zaključka tog istraživanja. I na kraju treće će biti ta industrijska baština i tu ću isto promovirati Rijeku malo, zato što Rijeka će biti Evropska prestolica za kulturu u 2020. Znači za nekoliko godina ima Rijeka jako veliku isto industrijsku baštinu. I možda isto kao nekakve ideje kako možemo to iskoristiti. Danas i jučer smo isto slušali nekoliko drugačijih opcija. Dita gdje se još uvijek se bori da se sačuva. Danas u Combitexu gdje će se opet probati obnoviti nešto što tamo bilo. A riječka industrija krenuti s nečim potpuno novim. Pa eto, krećem isto malo sa kulturom sjećanjem. Ove su neke fotke iz Varaša gdje sam bio prije par tjedana i vidimo isto tu industrijsku baštinu i ostatak nekakve kulture sjećanja. Tu je samo kao profesor trebam dati nekakve isto definicije. Evo jedna verzija što je zapravo kultura sjećanja. Boris je jučer isto spomenuo da se to zove kolektivno pamćenje ili možda društveno sjećanje ili cultural memory. Ima jako puno tih social memory, jako puno tih definicija. A sigurno se radi isto o konstrukciji, kako nekakve često elite to koriste. I to je, tu sam isto naveo, napetost između službene politike sjećanja i privatnih sjećanja. To je ono odozgo gdje institucije stvaraju kulturu sjećanja. Tu su samo isto nekoliko primjera. Znači javni prostori, komemoracije, institucije kao muzeji, spomenici, ali dolazi isto od ozdo. Znači nekad imaju udruge žrtva, branitelja ili veterana i tako dalje. Znači može biti i od ozgo i od ozdo. I tu nekad i postoji taj neki clash. A postoji, nije samo ono collective memory, što je dosta statično, nego collective remembrance. Isto će biti malo šizofrenično ovaj PowerPoint. Ubacio sam nekakve engleske citate, nadam se neće biti pre ludo da ćete se shvatiti, ali collective remembrance gdje je više aktivno, znači postoje neki akteri koji se baš stvaraju to sjećanje. Evo jedan poznati povjesničar koji se bavi sa Prvim svjetskim ratom. Collective remembrance points to the time, place and social actors who are engaged in conjuring the past. Na ovim prostorima i zato baš i pratimo te komemoracije na ovom projektu, zato što se vidi kako se stvara prošlost. Framing the past. Kako se današnja politika stvara na odnos na što je bilo prije. Kako se stvara politički legitimitet i tako dalje. Ovdje su samo jedan primjer u Hrvatskoj gdje se slavi Oluja 5. kolovoza, 5. augusta i prije 2 godine u Srbiji su isto uspostavili
isti jedan praznik na isti taj dan gdje je sjećanje na stradanja Srba. Znači nije, sad baš imaš ono counter commemoration, dvije verzije, pa samo možete i vidjeti kako izgleda. I što isto kultura sjećanja je stvaranje baš nacije ili djelomično, to što nije samo jezik vjera, nego zajedničko sjećanje na nekakav prošlost koja je često izmišljena prošlost. Invented traditions, imagined communities, isto je Boris sinoć spomenuo Bana Jelačića. Je, eto, vidimo, ima još jednu ulogu. Ovo je za vrijeme kad je bilo suđenje za Ante Gotovinu i bili su nekakvi, ovi branitelji su tamo čuvali stražu i bili su ljudi koji su bili obučeni u uniforma 19. stoljeća koji su tamo čuvali. I ono što je bitno, vidimo fotku Ante Gotovine i piše Hrvat. Znači, nije on bio za pojedinačno nekakvu odgovornost za tih ratnih zločina za koje je bio optužen, nego to je simbolizirano napad na cijeli, ne samo na cijeli domovinski rat, nego na hrvatstvo i na hrvatsku državu, ta optužnica. I jedna isto fotka iz Istanbula, Ataturk, i ako ste bili u Istanbulu, vidite da je on baš na svim lokacijama, mislim, možda se sad malo mijenja s Erdoganom zadnjih par godina, ali može se vidjeti Ataturka ulogu učitelja, vojnika, ovdje izgleda kao neki magioničar, ali ima različite verzije. I kultura sjećanja i sam studij ili sam struka memory studies baš dolazi nakon holokausta i nakon Auschwitza. Isto se mijenja način kako gledamo na kulturu sjećanja. Mislim, u 19. stoljeću i ranije spomenici su bili za generale, oficire i tako dalje. Onda nakon Prvog svjetskog rata zbog masovnih ubojstva vojnika vidimo spomenici, mjesto sjećanja povezano sa običnim vojnicima, ono, the tomb of the unknown soldier. Toliko puno ljudi su stradili, nisu ni našli tijela, da sad imamo obični vojnik. A nakon Drugog svjetskog rata, sad žrtva ima bitno mjesto. I to je došlo do toga da sad su svi žele biti žrtve. I ljudi koji su bili vojnici, stradalnici, oni su isto žrtve za nečega. I koja uloga ima ovdje kultura? Ako ste možda bili u Sjevernoj Irskoj, tamo neko grade toliko puno spomenika, nego imaju murale. I to je nekako najveći način. Jedan, mislim da je politolog Mark Howard Ross, gdje analizira da li će kultura ili komemorativna kultura kao pokretač pomirenje ili nastavak nekakvog nasilja. I tu su dvije verzije. Jedna su protestanti koji imaju ovaj jedan mural gdje vidimo sa maskama i sa puškama. Oni jesu bili fini mladi dečki, ali su, kad su trebali, su obukli maske, išli i pucali su. I sad djeca hoduju pored ovog murala svaki dan. Da li to stvara nekako pomirenje u društvu ili potiče na nove cikluse nasilja? A ovo sa druge strane iz Derija, i to je iz katoličkog dijela Bloody Sunday. I ovdje vidimo da jedan njihov političar, John Hume, je povezan sa Martin Luther King, Majkom Terezom, Mandelom i simbol mosta. Znači, da li će neki spomenik, komemoracija, nešto drugo imat pozitivno pomirenje ili nastavlja nekako ono podijeliti. Naravno, simboli su bitne na ovih mjesta sjećanja. Vidimo jedan spomenik iz bivše države, bivše Jugoslavije, to ćemo vidjeti još nekoliko primjerka. A sa druge strane vidimo jedan od novih spomenika koje je isto tobože za branitelja iz Domovinskog rata, iz 90-ih, ali možda možemo vidjeti unutra još nekih simbola koji su sakrivene, ali možda nisu toliko sakrivene, nego očito se vidi koja simbolika se tamo nalazi. Marin selo, kod Pakraca. Isto možemo analizirati kroz nekih rodnih aspekta. Koji su spomenici, da li su to ono muškarci, porodice, da li ćeš, evo, primjer iz Blajburga, cijelu porodicu možeš uključiti u tome. Znači, isto se može vidjeti kroz tih komemoracije ko drži govore na komemoracijama i tako dalje. I nije samo nacionalno sjećanje, nego i transnacionalno, kad je možda i dislocirano. Evo dva primjera iz SAD-a, sjećanje na Katyn u Baltimoreu, koji ima jako velika i poljsku emigraciju,
ako ste gledali ono seriju Žicu, to ste vidjelo. I ovaj Holocaust muzej u DC-u na The Mall, koje je zapravo sve američko sjećanje se nalazi na tom jednom prostoru. Svih bitnih američkih muzeja se nalaze tamo i tamo se izgradilo muzej za stradanje Židova u Evropi, koje Amerikanci nisu imali direktno, nisu bili povezani, ali ipak se tamo nalazi taj muzej. Bilo dosta kontroverzno, zato što ako to je bilo za vrijeme Rwande i rat u Bosni, i Clinton bio jako škakljivo da se to otvori, ako kažeš nikad više, a događa se genocid u svijetu. Isto javni prostor. Jako bitno kako se to imena trgova, ulice, ne samo spomenik, nego imena škola i tako dalje. Ovo su neke scene iz Zagreba, Trg žrtava fašizma, koje je 10 godina bilo trg hrvatskih velikana i bilo su jako velikih demonstracija i sukoba. A sad u Zagrebu se nastavlja bitka oko trga maršala Tita. Da li treba ostati ili ne? To se ono često bori. Evo, i naveo sam već institucije. U Hrvatskoj nemamo nacionalni muzej za povijest, za istoriju. Mislim, postoji, ali nema stalna postava. Još uvijek 20. stoljeća toliko kontroverzno da se ne možemo dogovoriti, ili u Hrvatskoj se ne može dogovoriti, što će biti u tom muzeju. Evo, jedan odlični primjer u Berlinu, što je jako dobro. Malo ću krenuti od te bivše države. Kako je izgledala kultura sjećanja ranije? Naravno je bilo politički legitimitet, bilo stvaranje narativa u Drugom svjetskom ratu, bilo naglasak na to bratstvo, jedinstvo i revolucije. I iako se govorilo o žrtvama, naglasak je bilo baš ono zajednička borba. Da li možemo to zvati nekakvo pomirenje, nekakva ranija verzija tranzicijska pravda, da samo nećemo govoriti o tim koliko su Hrvati ubili Srba ili Srba su ubili Hrvata, onda ćemo staviti beton na tim masnim grobnicama, ajmo govoriti kako smo zajedno se borili. Ali kako znamo, u 90-ima to je opet izašlo van. I kažem kultura sjećanja, ali u svakoj kulturi sjećanja postoji naravno kultura amnezije, ono što se zaboravi. A ono što se treba sjećati su bili ti rituali. Imamo i mjesta sjećanja, a oko toga se vrti te neke komemoracije i koje su moderne nekakve rituale. Ima, ono, ponavlja se, zato ono kad smo mi pratili ove 7 komemoracija u sklopu Framnat projekta, možemo vidjeti kako različite političke opcije ili mijenjaju diskurs ili neki ponavljaju vrlo slične stvari svake godine. Evo je antropolog David Kurtzer. Bili su i filmovi, naravno ne može samo politika, ali ono, evo Neretva, jedno isto poznatih partizanskih filmova, a možemo i djecu uključiti, onda imamo i stripova i sve za tu jedan narativ. I ono što se možda najviše bavim isto su te nekakve ta plastika, spomenici. Imamo ranije verzije da je baš bio socijalistički realizam. Ovo s lijeve strane, Nikad robom, mi je baš zanimljivo da što meni ono, podsjeća nešto na američki građanski rat, onako baš robovi. Ovo sa druge strane malo više klasični ono, partizan gdje gazi fašističku zastavu. Imamo i ranjenike ove kod Pakraca. Ako gledate blizu, vidimo i rupe od Gellera. Znači spomenik i ranjenika koji je 2 puta bio ranjen. I prvi put od poznatog od Radauša njegov spomenik. I nisu samo bili vojnici, nego i narod je bio bitan za taj narativ. I onda imamo ono možda isto najpoznatiji period socijalističke modernizma gdje se gledalo prema budućnosti. Nekakva utopijska vizija, više nemamo čiste nekakvih nacionalnih simbola, baš je bilo nacionalno često. I gdje najveći umjetnici, kulturalni radnici bivše Jugoslavije su bili angažirani da se grade te stvari. Ovo isto je jedan fotka iz 2009. godine, nažalost izgleda puno strašnije danas. Sve ovo dolje je bilo, već je nestalo ovo željezo. I vidimo isto jedan simbol tranzicije, vidimo gore od nekakvog telekoma antenu. Znači nisu samo stradali zbog ideologije, nego i zbog
i tehnologije, ali i zbog korist da se... Pa je, kažem da je 2009, da, kažem, ovo je 2009. Ovo je povijesna fotka. Još nekakvih primjera iz Srbije vidimo. Murtić, isto angažiran. A sad sam htio isto ubaciti, opet ne samo revolucije, nego i radnici koji su imali simbol. Ovo je u Rijeci glavni spomenik slobode. Sa druge strane vidimo fašističkog terora, a sa ove strane je, što se obećava, u budućnost. Da je, ovo je bila 10. godišnjica oslobođenja Rijeke, 3. maj. I naravno, brodogradilište koje nosi ime 3. maja. Ovdje vidimo kako radnici rade na tim brodovima. Još par primjera iz rudnika, iz Brinje i još jedan iz 3. maja. Zanimljivo da još za vrijeme socijalizma, znači ovi su iz 70-ih, 80-ih, govori se kako su je nebriga za tih spomenika. Već su tada malo padali u zaborav. Nije samo situacija nakon 90-te. I pokušaj da se angažira kultura sjećanja i ta kulturna baština za turizam. I Petrova Gora je jedan primjer, evo Bijeli Potoci, Kamonsko, to je kod Korenice. Bilo je izgrađena zove šesta lička u Pliticama i tako dalje. Spomenuo sam ono što se treba sjećati i što se treba zaboraviti. Kalendar je jedan od glavnih putokaza koje će nam govoriti kada i što se treba sjećati. I vidimo iz Vojerne kako je to sve bilo napisano. Lijepo da se ovi ročnici tamo trebaju se sjetiti toga. I ove komemorativne prakse. Sad stavljam ovo što ću malo kasnije spomenuti neki druge praznike, pogotovo za BiH i kako je fragmentirano iz ovog istraživanja Symbolic Strategies. I vidimo nakon smrti Tita se još dalje nastavljalo imati neko sjećanje i tenkovi na ulicama Beograda. Znamo da nije se baš sve tako odigralo i možda ovo je bila prijetnja. Ono, ako krenete da se to razbije, tenkovi će izlaći na ulicu. I raspad te zajedničke države znači isto raspad tog narativa. Mislim, možemo reći da je to bio nekakav monopol na narativ Drugog svjetskog rata, iako zapravo svaka republika i već tada imala svoje nekakve narative i uvijek se moglo malo, nije država mogla kontrolirati sve, ali sigurno nakon raspad sve države sad, Yugoslav Successor States, imaju svoje nekakve nacionalne narative oko toga i da se krene izbrisati i rušiti jedan spomenik i par kilometara pored toga izgradiš novi, sa novim žrtvama. I možda to isto jedan od glavnih poanta da nemaš empatiju za drugu stranu. Tito i Jugoslavija, isto kao Španjolska pod Frankom, su gradili spomenike pobjednicima. Ona druga strana, kriva strana, nisu imali spomenika i često nisu imali ni svojih grobova. Ali sad je krenulo onom drugom krajno. Sad vidiš razbit ove jedne i sad potpuno druge se grade. I ovo je isto jedan spomenik te tranzicije. Skineš ploču za partizane, staviš reklamu. Ovo je blizu Gospića, vidimo. I to je, kasnije ću isto navesti da raspad Jugoslavije uvijek se gleda baš isto kroz tih nacionalnih ili etničkih sukoba, a ovo što smo isto ovih zadnjih dva dana slušali, čitali, ova izložba da onaj druga tranzicija ili nestanak jednog sustava, o tome se puno manje govori. I isto tih stvaranja novih ili izbrisnih, stvaranje novih mjesta sjećanja, ono što Pierre Nora, mjesto sjećanja koje je zapravo umjetno, mogli bi reći da zapravo je oltar domovine, je doslovno nekako umjetno mjesto gdje za vrijeme Tuđmana se tamo sve slavilo, sad je skoro neko zaboravljeno umjetno mjesto sjećanja iznad Zagreba u Medvedgradu. I naravno, nije sad samo rušenje spomenika, neko balkansko, post-socijalistički
fenomen, imamo puno drugih primjera, evo tu sam isto naveo u Francuskoj, ali ok, ovo je isto bila okupirana zemlja. Ako gledamo te blagdane i koje praznike su bitne, evo sam naveo u Hrvatskoj sve koji su, možemo reći, Independence Day. Hrvatska ih ima, eto, pet, barem, nekih neslužbeni, nekad su se promijenile, ali očigledno državotvornost ili dan neovisnosti je jako bitno za Hrvatsku. Eto, vidimo jedna i vojna parada. Isto znamo da u zadnje vrijeme se govori više i više o nekakvim vojnim, opet vojni rok i tako dalje. Još jedan primjer je se s jedne strane jedan spomenik srušen, razrušen, čuvajmo bratstvo i jedinstvo, a par kilometara od toga neki novi spomenik gdje u samom spomeniku govori sačuvajmo prošlost. A pored toga su srušili stari. Znači, sačuvajmo prošlost, ali ćemo okay, izbrisati ono što nije nam, što nam ne paše. I onda što trebamo se sjećati? Dokad, koliko daleko možemo ići? A eto sad, što je naš bivši ministar rekao, 30. svibanj 90. treba biti jedna vrsta nulte godine kada zapravo uistinu počinje povijest moderne Hrvatske države. I ako povijest je moderna, ok, možemo gledati na hrvatskih kraljeva i neke crkve, naravno to nećemo moći sad izbrisati, ali ono što ne valja, naravno znamo o čemu njega brine i ne valja. By the way, eto, on u ovaj, kako kaže ovaj, fulir ili gdje on hode između dvije, špalir, da. Ovo je jazovka, komemoracija koja se, kontrakomemoracija koja se održava na dan antifašističke borbe u Hrvatskoj. Oni organiziraju kontrakomemoraciju, vidimo i ovdje neke simbole. On je bio megastar, nije bio ministar kao kolega, ali megastar. Megastar i ministar, zajedno. Znači, neke žrtve i neka sjećanja prije 30. svibnja 90. očigledno se mogu sjećati i imati komemoracije. Sad ću vam dati četiri kratka case study. Bio sam u Bazelu, koliko imam? Imam još? Imaš još. Ok. Četiri case study iz Bazela gdje su me pozvali da dijelim iskustvo, pomirenje iz Zapadnog Balkana sa kolegama iz Ukrajine i Rusije, ali nisam baš mogu dati, na kraju sam rekao što ne znam što vam kažem, da što rekao mi je sve propalo, ali nekakav redoslijed, znači prvo se kreće, trebaš demonizirati drugu stranu i njihove žrtve. Znači sad u Hrvatskoj sustavno godinu i pol, ne govorimo o 90, ali sustavno barem zadnjih godinu i pol, kreće napad, pogotovo u Hrvatskom tjedniku, da su sve žrtve u Jasenovcu lažirane. Sad, ona je brojka od 700.000, nego i ona brojka od 83.000 koje su po imenima. I onda su našli, ne znam, 15 tamo su krive. To je laž. I onda počinju dekonstruirati. I onda režiser Jakov Sedlar izdaje film Jasenovac. Istina, znači istina, a potom je to sve laž, montaža i tako dalje. Znači, ok, najprije ideš razbit žrtve druge strane, broj dva. Onda ovi koji su počinitelji postanu žrtve. Znači, ustaše su bili hrvatski patrioti i antikomunisti i žrtve komunističkog terora. I naravno, bile su i žrtve s one druge strane koje nisu bile priznate. I pogotovo traume koje su onda nepriznate 45 godine, to stavlja ono i velikih problema. Ali kad ideš na Bleiburg sa ustaškom zastavom, ne znam o čemu, kojim žrtvama si tamo došao odat počast. I naravno, crkve, ako isto se sjećamo, Collective Remembrance i akteri koji su tamo. Tri, sad, što ono, riječi koje smo slušali jučer, znači sad riječi su ispraznjenje, emptied of meanings. Spomenik palim braniteljima koji su bili u jedinicama HOS-a. Ok, isto su priznati kao branitelji. Ovaj spomenik je postavljen u Splitu. Ta jedinica je istjerala
ljude od srpske nacionalnosti koji su živjeli u tom kvartu. I jedinica ima ime, deveta bojna Rafael Boban, ime po jednom ustaškom oficiru, časniku. I stavlja se vijenac 10. travnja. Znači, ne dan kad je formiran ta jedinica ili 5. august, dan Oluje, nego 10. travanj. I onda kad znamo što je bilo, kad je NDH bilo formiran, i onda kad se pita, pa vi ste you look like a fascist, you talk like a fascist. Ne, mi smo antifašisti, zato smo se obranili od Miloševića antifašizam. Znači, sad antifašizam više nema smisla. Da, riječ, isprazniš ga, ubaciš svoje, što znači. I onda su u jednom trenutku i stavili zadom spremni, a onda splitska policija na večer je ušla sa maskama da to izbrišu. I onda su tu isto neki aktivisti napali. I sad opet Jasenovac najnovija. Sad se tvrdi da zapravo ovaj sve pojam, ovaj fašizam, to je onako marginalno. Ne treba o tome pričat. Predsjednica je već rekla što je trebalo reći, ne treba više odgovoriti. I sad u Jasenovcu, gdje su bile one žrtve, koliko ih bilo, se stavi još jedan spojen ploča sa riječ za dom spremni. I reakcija vlade je da, a sad ćemo smisliti nekakvu komisiju za povjerenstvo za istraživanje, da, suočavanje sa prošlosti ili nedemokratskih režima, mislim da je službeno. Iako imamo Hrvatski institut za povijest i 9 studija za povijest u Hrvatskoj, tako dalje, sad trebamo to. Znači, dealing with the past ili not dealing with it, ili potpuno ne uzimati odgovornost. I sad je došlo do toga... To je vrtić. Koji je bio prije stožer ili kuća gdje je bilo administracija logora. I znači što ti ideš kritizirati to? Zapravo ne, ti kritiziraš branitelje. Zato što zaboravili smo da HOS-ovci u 90. su to stavljali za dom spremni i ustaške simbole. Sjeća nešto drugo, ali kako hrvatska povijest počinje 90. to smo zaboravili i ovo je sad samo spomenik palim braniteljima i taj simbol više nema ništa. Kako stojim? Sad sam htio malo... Kako ti još treba? Pa imam još nekih 10 minuta. Sad ne znam ako ćete mi dat još 10 ili ste umorni. Da, mogu brzo. Da. Zato što sad o tim identitetu. I ovaj projekt smo imali 10.500 anketa iz svih bivših jugoslavenskih država, minus Slovenije plus Albanije, zašto Slovenija bila u Europskoj uniji. To je 2011. istraživanje, ali mislim da podaci su jako bitni još dan danas. I pogotovo što se događa u BiH, što smo vidjeli zadnjih par mjeseci, oko dan RS-a i Zavno BiH i ovo, svih stvari. Mislim da je jako relevantno, pa ako nam čitate ovu knjigu, možete ići na web stranicu, možete vidjeti sve... Svi podaci su tamo, mogu vam dati kasnije ili možete mi poslati e-mail. Pa eto, malo je teško, na FFRI, naša Cultural Studies, eto, to je naša web stranica našeg odsjeka za kulturalne studije, onda ideš na istraživanje i onda ćeš to pronaći. I onda skineš PDF, jako zanimljiv nekih analiza. Mi smo htjeli zapravo loyalty score, kroz tih pitanja oko simbola, himna, zastave, kako razmišljamo povijest i tako dalje. Zašto znamo strategije elite, odozgo. Oni će graditi institucije, zastave, zakona, grade spomenike, ali da li su ljudi u ovim ex-EU državama prihvatili te narative? To je naš cilj bio i onda izmislili smo nekakav loyalty score gdje neka pitanja može analizirati. I vidimo da od ex-EU Hrvatska i Kosovo imaju najjače nekakvo lojalnost. Znači, strategy of nation building je, ajmo reći, uspjelo u tim državama, da su ljudi lojalni građani. I Bosna je, evo, najmanja, najfragmentirana, ali na svim pitanjima je bilo različito. Doslovno, mislim, pogledajte na... I eto, vidimo
comparison, znači da li vam se sviđa zastava, onda Bošnjaci kažu da, a Srbi kao ne, ili dan RS, naravno srpski kažu da, to je super, ovi ne, ili mislim skoro svako pitanje je bilo podijeljeno. Isto imamo nekakve generalna pitanja, ovo je u ovim intervjuima koje sam dao zbog ove nove knjige, oko da li se osjeća kao Jugosloven. Vidimo da, da, mislim, Kosovo nije se puno promijenilo. Hrvatska je imalo, ajmo reći, ok, 30%, ali jako je palo. Dok ovim ostalima, pogotovo Crna Gora i Srbija, još uvijek prilično visoko. Ja, moje, i, kad, i onda smo ih pitali, ako da, zašto, odnosno zapravo ovo pitanje, da li se žališ raspad Jugoslavije, onda skoro sve je bilo trenutno ekonomsko stanje. Mislim, što nije jako ni, ono, it's not a surprise, neće iznenaditi to. Mislim, vidimo ono Hrvatska i Kosovo gdje su imali jasan cilj za nezavisnu državu i to se zapravo uspostavilo, iako je Kosovo isto sad još na malo podijeljeno. Pozitivno je, ne žale se raspad. I kad se gleda ovaj, za Bosnu nekakvih odgovora, što je ono najbitnije, etnički identitet. Vidimo da među Hrvatima i Srbima je puno jače nego Bošnjacima. Imali smo zapravo Bosanac i Bošnjak, Bošnjaci, imali smo dvije vrste. I eto, vidimo to nekakav pokušaj da se izgradi nekakva zajednički, građanski identitet. Eto, sa kojim blagdanima, praznicima se identificiramo. Onda imaš, naravno, dan državnost BiH, ono Hrvati kao malo, Srbi 2%. Onda Republika Srpska, ono, Sveta Sava, tako dalje. Znači, vidi se kako je, da, Dayton jedino. Ove 2011. ovi podaci, znači, to je jedan snapshot iz jednog vremena, ali eto, mislim da puno se nije ni promijenilo. I to se isto može vidjeti na pejzažu. Ideš u nekako mjesto, odmah vidiš koji je dominantan spomenik na glavnom trgu, koji je simbol. Mislim da baš se ono vidi ako je Šehovnica, Ljiljan ili srpska zastava, odmah znaš o čemu se radi. I sad ću se na treću i zadnju, konačno, ono sad industrijska baština. Ako smo vidjeli da kultura sjećanja je bitna za identitet i da je dosta podijeljeno i da može industrijska baština može biti neka vrsta kulture sjećanja i kako da idemo sad napred, da li može stvoriti nekakvu zajednički narativ, da se ne izbaci sve iz onog bivšeg sustava, da se uspije nešto sačuvati. Mislim da možda u BiH ima i najviše nekakav šansa za uspjeh, ne znam, ono, baš ste onako mobilizirani i puno više u nekim mjestima u Hrvatskoj. Eto, ova teška industrija, to je baš pored našeg hotela, bilo bi malo smiješno, i ovaj sat koji je bio sačuvan ranije. Sad, imam par primjera, mislim, ne bavim se konkretno sa industrijskom sjećanjem ili sjećanjem na tome, ali daću samo malo. Znači, Vukovar i zapravo Borvo je nekakva hrvatska, ne znam, Kombitex, slično. Tu 24.000 radnika, neki su 20.000. Tu se pozivam na radu nekih kolega iz Brida, oni su to puno bolje napravili. Njihov članak je isto, možete skinuti na Hrčak, to je sve online. Politički misao je to objavio. Oni imaju super neki projekt, znači vidimo ovako sličnu zgradu. A koje je tamo sjećanje? Zapravo isto, to je dan nakon sjećanja pada Vukovara, onda je komemoracija u Borovu. I naravno nema veze isto sa ono raspad tvornice koja ono dominira otraga, nego nekih drugih događaja. I sačuvanje dio tog, vidjeli smo ovaj vodotoranj danas, a tamo je namjerno će se sačuvati vječno u ovom stanju, zato što to je neka drugačija vrsta sjećanja. Iako su bile nekakve ideje da se to obnovi, mislim da će to će se nešto sanirati, ali zapravo taj vodotaranj će se uvijek biti. Tako je, vidimo evo selfije koje se tamo
odrade. Drugi primjer iz Zagreba, Nada Dimić. I ovdje idemo slično nekakve umjetničke intervencije. Tu isto vidimo, piše Nada Dimić, ovo što je Sanja Iveković instalirala. Ovo je velika, ono, se potpuno raspalo. Isto neka priča hrvatske tranzicije. Zato imamo i Kerum je to preuzeo. I ta ono rodna priča, mislim, Nada Dimić kao narodni heroj koja je to nosila i skoro sve neke njezine ona biste su izbrisane. Ona je bila ubijena u Staroj Gradišci puno prije nekakvog Blajburga, ali i ona je to simbolizira, znači to sad sve treba izbrisati. A i žene koje su radile u toj tvornici, mislim da trebam sad detaljno pričati, zato što smo već i danas saznali o ovoj priči u Bihaću. I ovako to izgleda iz mog prozora, znači ja to svaki dan mogu gledat na ruševine tog što bi trebalo biti kulturalna baština koja Kerum dopusti da se to zapali, uruši i sad je neko parkiralište dolje, a iza vidimo neko novo izgradnje. Isto sa desne strane možete vidjeti toranj od Gredelja gdje je isto neka tvornica bivša. Još jedna neka umjetnička intervencija koja je Iveković radila gdje te narodne heroje su izgledaju kao ove modne stvari i još jedna intervencija od Fiolića. I sad zaključak. Rijeka i što ćemo u Rijeci? Zato što imamo EPK, nekako gledamo prema budućnost. 2020. Hoćemo uspjeti nešto napraviti od te baštine. Nije kao u Diti gdje se još uvijek zapravo borimo. Jako imamo 3. maj koji je nekako zaživio. I nije kao Kombitex gdje će doći nekakva nova firma. Mislim da većina ovih prostora su gotova, ali ćemo trebati smisliti nešto novo za njih. I to Rikard Benčić će biti novi muzej. Hoće li Hartera, tvornica papira, moći postati nešto drugo? U samom projektu, taj Bitbook od EPK, koji organiziraju, tvrde da će se moći oživiti. Ima nekoliko tih pokušaja. Ima jedna jako zanimljiva udruga koja prati to industrijsku baštinu, rijekaheritage.org. I što je sam Slaven Tolj rekao, ne radi se o možda o tim zgradama, nego zapravo što će ljudi raditi u tim bivšim zgradama. Rijeka's industrial heritage is vast and epochal. It created the city. However, nostalgia is not an ideal way to live in the present nor to create the future. Rijeka's nostalgia feeds apathy. Thus, our need for strong tipping points, the energy of 20,000 students of our relatively new and ambitious university, the innovation of the creative sector and the title of the European Capital of Culture to cultivate and communicate. Imamo jako puno projekta na faksu, našem odsiku. Nadam se da će mladi ljudi moći nešto napraviti s time. Mislim, bilo mi danas isto super vidjeti toliko puno mladi ljudi koji su došli u toj prostoriji i ova umjetnička intervencija. Mislim da postoje mogućnost za nekakvog dijaloga, pa pozivam isto kolege, imat ćemo i mi okruglih stolova, ima nekakvih mogućnosti da naučimo od susjeda, isto se ide, ne znam, u Bilbao i Malmo i nekih drugih gradova. Nadam se da neće biti kao u Mariboru gdje je bilo prilično loše prestolica za kulturu, ali isto sad ne želim reći da će sve biti savršeno s ovom projektom, ali nadam se da će biti dobro, pa eto, pozivam vam i vas da i dođete u Rijeku, pogotovo 2020. I ako imate nekakve ideje, eto, tu smo. Hvala.